nije izvodna nadležnost, ovo je, tako da nisam tako pametan kod neki ljudi, da treba se pripremiti za neke stvari. Ne znam. Dobro, zašto je Zoran dolazi na konferenciju za medije, novinar, jutarnji list, tešnju žalicu? Zato što to nije medijska kuća, nego je to kartel. To se zove Hanđa Medija, ali njih vlada financira je Plenković. A to vidite na svakom koraku. Ljudi nemaju stina, ali organiziraju ono cijelostu stvar, ne osku. U ovome osmojito prije dva tjedna. Mislim, kogod je pristojan, nisam dozvan na taj posao. To nije medij. Dakle, to sve slobodno mediji namrezi. Kogod tamo piše, za mene nema. Ispravo, nije mu zabranjeno, nije ni bilo pozvana bez konferencije. Mogu samo kratko. Kao što su postali mail, koji su dobili odgovor da je... Tako, nisu dobili mail, to znači, tako nema pristup. Tražili su u Briselu mjesto za Ivicu Kindera? Ne. Što se mene tiče, ne. Ne. I s time je završavao pres konferenciju. On je tu bitan samo kao čovjek, otac, tako dalje. Napravio što je mogao, sam je tražio da ga se razriješi. I sad ga možete pitati, osjeća li se odgovorni. On očito vam je svojim kompetentnim činima dao do znanja da se osjećao da. Time što je zatražio svoje razrješenje i rekao da se osjećao odgovorno, ne kaznima pravo. Jer to se nije dogodilo preko noći, to se događa već dugo. Eto tako. Tražili se mjesto. Mislim, ne možemo sve svoditi na ta mjesta, mislim, pa koliko imaš toliko dugo godina, mislim, malo vojna karijera, rijetki doguraju do čina generala. A i to vrlo često, nažalost, nije po znanju, sposobnosti, obrazovanju, umješnosti, ratnom putu nekad, nego po tome koliko poznaš i gdje si se našao na jednom trenutku. Jer to su ljudi koji neke druge profesije, koje ne idu na izbore, koje građani, koji mogu pogriješiti, ne verificiraju. Njih se postavlja. Dakle, Kinder svaka čast, jer ste se pitali koliko ljudi koji su jednako školovani, koji su bili, recimo, radni za pojedinci, nisu postali generali. Iz kojih razloga? To su ljudske rabote. I u tim ljudskim rabotama ima jedna. Da bismo sad razgovarali o tome, tražili se mjesto za nekoga. I to pitate mene, koji sam mogao ići u Brisel 2014. na puno veću plaću od ove s kojom sam se sad zezao, ali nisam, ostao sam ovdje. Tu mi je ljepše, volim odgovarati na ovakve pitanje. Fakat ovo. Hvala. Hvala.